Marija Kulić i Nenad Macanović Bebica stigli su u klinički centar kako bi odveli Miljanu Kulić kući. Miljanina majka donijela je cvijeće za kćerku koja se oporavlja u bolnici nakon teške operacije. Došao je srećan dan, osjećam se fenomenalno. Odlično sam, najsrećnija na svijetu, rekla je Marija. Inače, nedavno je Bebica otkrio kako je sada njeno stanje. Smršala je dosta, sigurno 23-24 kg i super izgleda, a super se i osjeća. Nasmijana je i sve je okej. Siniša je također dobro, kako se Miljani stanje poboljšalo, tako i da je njemu sve bolje. Željko je ovdje i ne idemo iz Beograda dok Miljana ne izađe, kazao je Nenad. A Miljana se po prvi put oglasila na društvenim mrežama i ona je putem svog Instagram profila obavijestila pratioce da će uskoro objaviti video u kom će ispričati sve o operaciji i oporavku. Ona se svojim pratiocima zahvalila na podršci i lijepim riječima koje je redovno dobijala. Uskoro sve o operaciji i posoperaciji na mom YouTube kanalu. Hvala vam na podršci, volim vas, napisala je bivša zadrugarka. A da li će Miljana, nakon što izađe iz bolnice, ući u zadrugu? Šaljite nam vaše komentare.